Odluka pape Benedikta XVI. da i po svojem povlačenju zadrži titulu pape se zbunila mnoge katolike i otvorila pitanje njegova mjesta u crkvi. Mogu li u crkvi biti istovremeno dvojica pape? U nastavku tijekom pontifikata pape Franje, niz njegovih zbunjujućih postupaka također je otvorio niz, da tako kažemo, starih pitanja iz povijesti crkve. Koje je točno mjesto pape u crkvi? Koja je njegov odnos prema koncilu, tradiciji i crkvi kao cjelini. Je li papa iznad koncila ili je na neki način njegov sastavni dio? usred zbunjenosti koja se iz više razloga osjeća u crkvi, niz povijesnih epizoda mogu poslužiti kao zgodan predložak, odnosno mogu otvoriti pitanja pa ponuditi čak i neke od odgovora na to kako je crkva kroz povijest rješavala ovakve neobične situacije. Veliki zapadni raskol fenomen s kraja 14. i početka 15. stoljeća, jedna je od tih crkvenih epizoda iz crkvene povijesti, gdje su ova pitanja bila postavljena sa dramatičnom oštrinom. Na tragu upita naših gledatelja da razjasnimo situaciju avinjonskog provonstva papa, odnosno avinjonskog sužanstva papa i epizoda koje su uslijedili u crkvi, ovom prigodom želio bih nešto reći o tom fenomenu koji se dogodio kao posljedica avinjonskog papinstva. Naime, tragična epizoda avinjonskog sužanstva na nov način je otvorila niz pitanja uh, u crkvi odnosima, dakle crkve i države, odnosima papinstva, autoriteta, papinstva, mjesta, koncila i niza drugih odnosa u crkvi. Što učiniti kad se pojavi loš papa? Ili još gore, kada bude izabrano nekoliko papa istovremeno? Ovo su sve situacije koje su se zaista dogodile u crkvi upravo na kraju 14. stoljeća, i čini mi se da je zgodno ih razmotriti ne samo zato što pružaju neku vrstu utjehe u ovim našim turbulentnim vremenima pokazujući da je lađica svetoga Petra uspješno probrodila dakle, i veće bure nego što su ove današnje, nego je također vrlo važno za razumijevanje niza fenomena poput velike luterove revolucije, protestantske reformacije, čiji korijeni se mogu prepoznati već u 14. stoljeću u ovim okolnostima. Na tragu običajne scheme najprije ću pokušati dati kronološki pregled zbivanja, upozoriti na neke od ključnih pojava i problema i konačno pokušati na kraju analizirati, odnosno približiti neke od važnijih ishoda i rezultata ovih zbivanja. Da krenemo od povratka iz Avinjona naime kao što je poznato, među prvima papama koji su se željeli vratiti iz Avignona bio je Urban V. koji još 1367. godine, usprko upozorenjima kardinala i nestabilnoj situaciji u Italiji, odlučio za povratak u Rim. 1368. godine vratio se u Rim i pokušao je nakon 60. godina izočnosti papa iz Vječnog grada ponovo tamo uspostaviti svoje vlasti, svoje sjedište. Međutim, 1370. nered i u Italiji natjerali su ga da se uh, povuče gdje, i on, dakle on je na neki način neslavno se vratio u Vinjon i onda je umro. Papa koji se konačno i za trajno vratio u Rim, bio je neka, nečak nekadašnjega pape Klementa VI, dakle Grgur XI, koji je uživao potporu svetica poput Svete Brigite, Svete Katarine Sijenske i koji je dakle, zaista čvrsto odlučio ponovo ostati u Rimu. Također suočio se sa nizom problema i ovoga, pokušao je dakle u Rimu ponovo uspostaviti onaj stari ugled papinske nekadašnje vlasti. Međutim, i on iscrpljen sukobima u Italiji, neredima u Rimu, odlučio je ponovo povući se iz Rima, međutim, smrt ga je u tome spriječila, tako da je možemo reći da je prvi papa nakon ovih 60 godina koji je konačno i umro u Rimu. Nakon toga kardinali koji su se bili okupili u Rimu, uglavnom Francuzi, našli su se u situaciji da izaberu novoga papu. Međutim, ono što se dogodilo da tijekom nekoliko desetljeća izočnosti Papa iz Rima, klima u gradu Rimu se promijenila i možemo reći da je u nekom smislu Rim podivljao. E, osim što dakle sam grad bio u neredu u smislu propadanja građevina, ulica i gradske infrastrukture. Dakle čitav niz novih političkih ideja, obnova dakle staroga rimskoga ponosa utjecali su na to da kad su se francuski kardinali okupili, e, mase Rimljana potaknute dakle, od nekih političkih aktera, su na neki način izvršile pritisak na ove kardinale, tako da možemo reći da usred, u stvari, pučkih nereda, gdje je naoružana rulja čak upala u dvoranu gdje su zasjedali kardinali, koji su bili prisiljeni najprije razbježati se, a onda ponovo potajno se okupiti. Dakle, izvršili su pritisak, tako da su kardinali na zahtijevanje ovih talijana izabrali jednog talijana. Naime, izabrali su tadašnjeg nadbiskupa Barija, Talijana Bartolomea Prinjanija, koji je izabran kao papa Urban VI. Ono što je važno, da je izborom Urbana VI, dakle 1378. godine, u stvari možemo reći završilo avinjonsko sužanstvo ili razdoblje avinjonskih papa. Međutim, istovremeno, vrlo brzo započelo i nešto što su povjesničari opisali kao veliku zapadnu schizmu ili veliki zapadni raskol. Naime, vrlo kratko nakon ovoga izbora, nezadovoljni nizom nerazboritih postupaka novo izabranog pape, naime, papa se činio prije izbora kao miran i povučen službenik crkve, međutim, jednom kad je došao u poziciju moći, dakle, povukao je niz poteza koji su razbjesnili kardinale, javno ih vrijeđavši i pokazujući, dakle, neke karakteristike autokrata, svadljivca i općenito lošega upravitelja kardinali su povukli svoj izbor, pravdajući se da su ga u stvari napravili bojeći se za vlastiti život. Međutim, sasvim je očito da u kanonskom smislu papa Urban VI je bio izabran na jedan potpuno legitiman i legalan način. Tako da su kardinali napustili Rim i vrlo brzo izabrali novoga papu, Klementa VII. Klemen Sedm pak je odlučio vratiti se u Avignon i time je počelo ustvari na neki način ili nova faza ako ćemo tako ovoga avinjonskoga dakle papinstva ili velika zapadna schizma odnosno raskol. Tako da nakon 1378. godine nekoliko desetljeća ponovo ćemo imati dvojicu linija a, pape, dakle dvije tradicije, dakle dvije institucije koje su međusobno bile u konfliktu. Što više, 1407. godine na koncilu u Pizi pojavit će se i treći kandidat, tako da početkom 15. stoljeća u jednom trenutku ćemo imati trojicu izabranih papa. Pitanje koje se tada pojavilo u čitavoj Europi bilo je kako odrediti koji je pravi papa, koji ima pravi autoritet. Obojice su izdavali dokumente. Obojice su skupljali crkvene poreze, odlučivali o imenovanjima ispražnjenih biskupskih mjesta i općenito nastojali vršiti papinsku službu. Taj dvostruki izbor iz 1378. godine bio je očito kršenje normalnih odnosa i procedura. Međutim, tko je za njega bio odgovoran? Tradicionalno su povjesničari smatrali odgovornima kardinale koji su učinili ovaj dvostruki izbor. Međutim, neki od novih povjesničara zaista upozoravaju na ulogu ovih uličnih nereda i sektaškoga nasilja, dakle, koje je prijetilo kardinalima i koje je u Rimu na neki način zaista stvorilo jedan ambijent u kojem nije bilo vrlo teško napraviti nekakav nepristran izbor. Naime, Talijani i Rimljani više nisu željeli da papnjstvo napusti Rim, a francuski kardinali i dalje pod utjecajem i francuskog kralja i svojega zaleđa bili su skloni i dalje gledati na tu stranu. Sve ono što je posljedica toga bila jedna sveeuropska opće europska kriza gdje je na neki način čitava Europa se podijelila po linijama privrženosti jednom od ovih dvojicih papa. Klemen VII, ovaj avinjonski papa bio je u srodstvu ili u savezu sa glavnim kraljevskim obiteljima u Europi bio je utjecan intelektualac i vješt u politici, tako da se može reći da je imao vrlo snažne argumente političke na svojoj strani. E, kako se kršćanstvo, zapadno kršćanstvo, svijet zapadnog kršćanstva podijelio, možemo reći da su stvorene dvije glavne e, frakcije velik broj talijanskih i njemačkih državica, engleska Flandrija, poljska i ugarska, uključujući dakle Hrvatsku i Slavoniju, podržali su rimskog papu. Nasuprot toga, francuska, španjolska, škotska i općenito nacije koje su bile u orbiti francuske, priznavali su onoga avinjonskoga. U to vrijeme su konzultirani najpoznatiji doktori e, prava koji su uglavnom se odlučili tehnički odnosno teoretski za ispravnost izbora prvoga dakle rimskoga pape. Međutim, istovremeno kad se pitalo teologe, oni su ostali podijeljeni. Teolozi iz područja Njemačke uglavnom su zastupali mišljenje dakle, da je Urban pravi papa, međutim, s druge strane, Francuzi su uglavnom podržavali Klementa. Uglavnom, može se reći da su učenjaci toga vremena se oslonili na stav i a, uglavnom ostajali unutar okvira onoga što su njihovi suvereni, dakle vladari, odlučili. Također zanimljivo je iz moderne perspektive da niz tada živućih svetaca, kasnije kanoniziranih, su bili podijeljeni i zbunjeni. Na urbanovoj strani stajali su recimo sveta Katarina Sijenska, sveta Katarina Švedska, kći Brigite Švedske, Blaženi Petar Aragonski, Blažena Ursulina od Parme i niz drugih. Istovremeno na strani avinjonskog pape Klementa bio je sveti Vinko Fererski, sv. Blaženi Petar Luksemburski, sveta Koleti Skorbija i niz drugih dakle, svetaca i svetica. Dakle, može se reći da, iako se iz perspektive crkvene povijesti može učiniti da je ovo relativno kratko razdoblje, 40. godina ovakvoga stanja je bio gotovo čitav jedan ljudski život i možemo zamisliti svu tragediju i dramu koja je pogodila svijet zapadnog kršćanstva. Kriza, naime, vodstva u crkvi u tom trenutku pretvorila se u jednu duboku krizu autoriteta, papinstva i crkve, možemo reći, uopće. Što će biti vrlo polodan teren za sve nerede koji će tek nastupiti u 15. i 16. stoljeću. Međutim, treba reći da ovo nije bio prvi slučaj pojave protupape. Međutim, do tada, kroz povijest, većina tih slučajeva razrišavala se tako da bi nakon smrti jednog od protukandidata, odnosno dvojice papa, jednostavno došlo do prihvaćanja onoga drugoga. Međutim, ovaj put se to nije dogodilo. 1389. godine, nakon smrti Urbana, rimska strana izabrala je novoga papu, Bonifacija IX. Isto tako pet godina kasnije, 1394. po smrti Benedikta XIII. isto se ponovilo avinjonu I ono što je dodalo još dramatičnosti ove situacije, obojica papom međusobno su se ekskomunicirali. To je značilo da su njihove podložnike i nasljedovatelje stavili na neki način izvan crkvenog zakona. I sad možda je zgodno prije nastavka još malo vidjeti na koji način su pape krajem 14. stoljeća mogli uh, provoditi, vršiti dakle, svoju službu, odnosno uh, svoj autoritet. Dakle, prvi način je bio svakako izdavanje papinskih bula, dakle, dokumenata crkvenog učiteljstva. Nakon toga, vrlo važno je bilo također i ubiranje poreza, odnosno različitih crkvenih a, dađbina. A, jedan vrlo važan vizualni, da tako kažemo, i ceremonijalni element bilo je utemeljenje novih liturgijskih svećanosti, gdje su pape u Avignonu i Rimu i preko toga, dakle, crkve koje su njima bile a, vjerne kroz različite liturgijske proslave i novo utemeljene dakle, ceremonije iskazivale svoju privrženost. I onda čitav niz simboličkih gesta, poput recimo dodjeljivanja zlatne ruže, jedne interesantne geste dakle, kojom se na neki način nagrađivalo crkvenu službu za vrlo ugledne osobe, pape su potvrđivali dakle, svoj autoritet. Isto tako, govoreći o avinjonskom papinstvu, spomenuo sam da jedna od najtrajnijih plodova avinjonskog papinstva bila je izgradnja, dakle, vrlo efikasne administracije, odnosno crkvene uprave. I možda paradoksalno, upravo ova birokratska dimenzija razvoja crkve bila jedna od glavnih, na neki način, podloga snage crkve u to vrijeme, ali istovremeno izazivala ogromnu kritiku. Naime, razvoj te uprave znači i novu fazu u razvoju novog modela financiranja crkve, odnosno stvorene su niz novih vrsta nadarbina. Razvoj administracije, dakle usložnjavanje i povećavanje efikasnosti, dove do nečeg što je opisano kao sustav financijskih iznuda. Naime, čitav niz oblika prikupljanja dakle crkvenog novca poput ekspektancija, e, potom anata ili indulgencija izazivali su vrlo veliku netrpeljivost. I opet možda paradoksalno upravo recimo pojava poput indulgencija, koji su dakle rimski pape ubirali kao nastavak tradicije prikupljanja novca za križarske ratove, koji su međutim sad bili usmjeravani na različite načine u puno manje plemenite ili dakle univerzalne svrhe, dovele su do netrpeljivosti upravo na područjima onih država koje su priznavali autoritet rimskog pape. Sve to, pogotovo kad su kasnije indulgencije pretvorene u vrlo formaliziran proceduru sa izdavanjem da tako kažemo, tiskanica na kojima se jasno definiralo koliki oprost i za koji iznos, dakle, onaj koji je to uplatio mogao dobiti, sa, razloz, sa očitim razlozima izazivalo je odvratnost i kritiku u crkvi. Također, općenito se može reći da je svećenstvo plaćalo visoke poreze e, na dohodak suvremenim rječnikom, koji su onda morali utjerivati od svojih podložnika, što je stvaralo još veće nezadovoljstvo. Uz ovo, naravno, općenito pad discipline je doveo i do slabljenja morala i jednostavno posljedica svega ovoga je bilo općenito gubljenje ugleda crkve u zapadnim društvima. Uh, u to vrijeme dolazi i do pojave Viklifa, uh, dakle crkvenog reformatora ili buntovnika kako hoćemo u engleskoj crkvi, Jana Husa u češkoj i konačno što će biti imati vrlo dramatične posljedice i na neki način pripremiti teren za pojavu luterove revolucije, odnosno protestantske reformacije. Sve u svemu možemo reći da ovi događaji i njihovi ishodi su doveli do vrlo ozbiljne krize autoriteta i ugleda papnista u Europi. Da sad krenemo možda kroz neke od najvažnijih kronoloških epizoda. Eh, iz perspektive Engleske, 1381. godine, dakle, jedna od prvih epizoda, bila je izbijanje pobune Voltera Tylera, dakle, u Engleskoj, koja je pokazala jedno duboko nezadovoljstvo tinjajuće, u kojoj su sudjelovali i neki svećenici koji su bili, dakle, pod... Um, utjecajem dakle, johna viklifa i njegovih dakle, nasljedovatelja o čemu se tu radi radi se o tomu da viklif i njegovi sljedbenici su razvili specifičan pogled na crkvu gdje su stvari, najprije viklif pišući protiv predestinacije redovništva doveo u pitanje čak i temeljne crkvene dogme toga vremena poput transubstancijacije i sl. međutim na razini rasprave o naravi crkve u stvari nije se zaustavio samo na ovim teološkim temama, nego je utvrdio da u stvari papinski autoritet nema pravoga temelja, dakle niti u sakramentalnom smislu, niti u upravnom smislu, čime je u stvari otvorio na neki način pandorinu kutiju, odnosno otvorio je perspektivu dakle, jednog potpuno novoga pogleda na narav crkve i papinske službe, odnosno njene, da kažemo, problematičnosti. On je u nekoliko navrata bio upozoren zbog svojega učenja, čak i od strane Oksurskog se sveučilišta na kojem je predavao međutim činjenica da kad je bio upozoren nije se obratio niti biskup u svojem niti papi, nego se već obratio kralju. I tu možemo vidjeti na neki način pomicanje putanje klatna, uh, privrženosti dakle uglednih uh, mislioca u crkvi koji su po malo na neki način počeli napuštati povjerenje u crkvene institucije i premještati dakle, težište na svjetovne vlasti, dakle vlastitih država, da kažemo vlastitih nacija. U njegovom učenju možemo primijetiti zapanjujuću sličnost sa nizom uh, ideja koje će se kasnije ponovo pojaviti kod lutera i drugih dakle uh, protestanata. E, tako da možemo reći da premda je crkva u tom trenutku bila upozorena njegovo djelovanje i e, u Rimu su pokušali e, utjecati na to da ga se osudi. Činjenica je da su ga u stvari na mjesnoj razini štitili dakle, ne samo e, crkvenjaci nego i kralj, tako da je čovjek umro na miru e, bez ikakvih u stvari sankcija, a njegovo učenje će biti osuđeno tek 1415. na e, koncilu u Konstancu. Međutim, ono što je važno da su njegovo učenja e, preuzeli i prihvatili dakle česi koji su studirali na Oksorskom sveučilištu i odnijeli su ga krajem 14. stoljeća u Prag gdje će ono dobiti jedan novi podstrek i novu vitalnost. Sada da kratko dotaknem dakle ovaj ogranak. E, naime, ti češki studenti koji su ovo učenje prenijeli, e, bili su dio kruga oko Jana Husa, tada vrlo e, još uvijek mladog svećenika i vrlo perspektivnoga dakle e, teologa koji je predavao odnosno živio životom dakle, praškoga sveučilišta koji je dakle počeo niz propovjedi protiv djelovanja papa toga vremena, Aleksandra V, dakle Ivana XXIII. Zanimljivo je da njegov biskup dosta dugo tolerirao dakle, njegove te protupapinske propovjedi, premda je biskup zajedno sa čitavom dakle, tom crkvom bio na strani u stvari rimski papa. tisuća e, recimo 1405. godine kad je bio Hus upozoren iz Rima, dakle biskup ga je dalje zaštitio i dopustio mu propovjedanje. 1408. godine njegovi spisi su skupljeni, predani su biskupu na razmatranje, tako da na neki način došlo do jednog raskola unutar samog sveučilišta, gdje je nešto što možemo opisati kao češka stranka, dakle pripadnici onog što se zvalo na sveučilištu Nacio, dakle Čeha, odnosno Bohema, su se stali na Husovu stranu i još jedan vrlo važan element ovoga raskola je očito bio jačanje nečeg što možemo opisati kao nacionalni ponos, bilo u Engleskoj, bilo u Češkoj, gdje je vidimo na lokalnoj razini da ne samo s svjetovne nego i dio crkvenih vlasti i široke mase su počeli sa simpatijama gledati nove reformatore, a rim se počeo do imati kao jedna udaljena, na neki način pokvarena institucija suprotstavljena da kažemo nacionalnim interesima. Dakle, to je nešto što će se u mnogo snažnijem obliku ponovo javiti dakle i kod lutera što visi 1409. dakle po kraljevu naputku donesen jedan dekret, zove se obično se naziva dekretom iz Kutne Hore, kojim je odlučeno da će ta češka nacija na sveučilištu dobiti veći broj glasova od Poljaka, Njemaca i drugih koji su imali svoje zastupništvo i to je dovelo toga da je Hus izabran za dekana i rektora Praškoga sveučilišta. Nakon toga Papa Aleksandar zapovjedio uništavanje njegovih spisa i ekskomunicirao ga. Došlo je do javnoga sukoba i 1411. i 12. ova situacija se jako zaoštrila i bez obzira na pokušaj kralja da situaciju smiri, sve je ostalo dakle, vrlo napeto. Ostavljajući sad Husa na kratko po strani, vraćamo se na nastavak dakle, schizme i pojavu vrlo važne pojave dakle, pokušaja skupine kardinala da probleme razriješi. Kad je zabran u Rimu 1389. Papa Bonifacije IX. Kaže, jedan nesklonni suvremenik je zapisao, kaže da nije znao ni pisati, a da je vrlo loše pjevao. Općenito se drži za njega da imao slabu teološku naobrazbu. Međutim, on je odbijajući, dakle, ova neka nastoja oko popravljanja crkve, još otežao situaciju tijekom jubileja 1390. i 1400. godine, kad je mnoštvo hodočasnika u Rimu, poglavito iz Engleske, Njemačke, Poljske i Ugarske, došlo. Dakle, on upravo kroz ove sve navedene mehanizme me demonstrirao dakle svoju vlast i na neki način još pojačao dakle onaj negativan dojam o rimu dakle koji, koji sam već spomenuo u to vrijeme usred ove krize pojavio se nešto što se obično naziva koncilijarizmom, naime jednim teološkim smjerom, odnosno nastojanjem skupine kardinala, da sazivanjem sabora pokušaju situaciju razriješiti. Među vrlo važnim osobama bio je Jean Gerson, kancelar Pariškog sveučilišta, koji je na neki način održavao mišljenje niza mislitelja prethodne generacije, poput Viljama Okama ili Marsilija Padovanskoga, autora koji su počeli propitivati narav vlasti i premještati ideju težišta vlasti sa bogom dane vlasti u crkvi ili dakle u kraljevstvu na neku vrstu ideje predstavničke vlasti. Dakle razvila se ideja prema kojoj dakle koncil imao veći autoritet ili vlast nego e, rimski biskup, odnosno papa. Veliki uspjeh koncilijarista bio je kad su 1409. uspjeli sazvati koncilu Pizi. I pokušavajući razriješiti ovaj problem, oni su odlučili da bojicu protu papa da moraju odstupiti. Izabrali su za papu Aleksandra V. Inače, zanimljivo, Grka sa Krete. kreta je tada bila u vlasti Venecije. Dakle, čovjeka koji je bio odgojen od strane talijanskih Franjevaca i kasnije imao crkvenu karijeru u sjevernoj Italiji. Zanimljivo je i to da je toga papu, dakle Aleksandra petoga priznao velik broj europskih država, e, međutim nade u to da će on na neki način istisnuti dvojicu protukandidata i da će koncilijeristi pobijediti e, su umrle sa dakle smrću samog Aleksandra koji je vrlo brzo nakon toga umro. Zanimljivo je da je zadnje vrijeme prije smrti proveo sa kardinalom Baldassareom Kozom i tada su se proširile glasine da je otrovao, te nakon toga uspio isposlova da sam bude izabran kao papa Ivan 23. Dakle, opća stvar je bila da se radilo o jednom vrlo nemoralnom čovjeku, tako da sve one nade u jedinstvo koje su polagali u njegovog prethodnika su sad nestale i većina državnika nije prihvatila ovog novoga papa. Međutim, uskoro je postalo jasno da bez potpore snažnog vladara ni ovi koncili, niti sazivanje koncila neće pomoći, tako da konačno car Žigmund Luksemburški se odlučio umiješati. On je podupro ove kardinale koji su 1414. sazvali koncilu Konstanci. Dakle, pritisnuli su Ivana 23. da sazove koncil zajedno sa carem i ovoga, sam papa je izvorno bio uvjeren da će moći manipulirati tim koncilom preko niza talijanskih kardinala koje sam izabrao. Međutim, dogodilo se da je sabor odlučio dati pojedinim nacijama koji su sudjelovale na, na glasovanju veći dakle, utjecaj nego prije. Tako da je na neki način koncil mimo volje ovoga pape donio niz odluka kojim u stvari su sva trojica pape uklonjeni i 1417. sabor je izabrao Martina V. za papu. Dakle, Martin V je talijan iz obitelji Kolona, 1417. je postao papa e, i danas ima grob na središnjem mjestu crkvi sv. Ivana Lateranskog. Danas je možda malo poznat, međutim na izmaku srednjega vijeka bio je zapamćen i ishvaćen kao veliki papa koji je ukončao ovaj raskol Dakle, možemo reći da je time, tom odlukom, 1417. godine, raskolo končan, 1418. sabor je raspušten, a Martin je konačno preuzeo vlast. On je potpisao interesantan dokument Frequence, jedan kojim je prihvatio da se sabor, odnosno koncil, sastaje svaki desetak godina. E, međutim, iako mu se to nije sviđalo i kasnije će nastojati onemogućiti ta zbivanja, tu je došlo neki način na ne, ne vidjelo, u stvari sukob dviju različitih koncepcija papinstva. Jedna je bila onih koncilijarista koji su držali da je papa važan je vitalan dio na neki način koncila odnosno Sabora koji predstavlja cjelinu tijela Crkve i oni koji su smatrali da papa ima moć koja hjerarhijski stoji iznad svega ovoga. Možemo reći da ovaj sukob mnogo čemu oslabio integritet moralnih papinstva i otvorio vrata dakle, za one sve moguće buduće pobune kao recimo onu Luterovu, međutim na teološkoj i nekoj konceptualnoj razini otvorio niz pitanja koja su nastavila mučiti dakle crku i kroz 19. pa čak i u 20. stoljeću. Istovremeno vrlo je važno reći da je taj isti sabor pozvao Jana Husa da se opravda, dakle car Žigmund mu je obećao siguran prolaz i povratak sa koncila, međutim možemo reći na neki način pod pritiskom radikalnih kardinala i olakšano dakle samim tvrdim husovim stavom, to mu je uskraćeno i Hus je bio proglašen za heretika i spaljen. Ovo je imalo katastrofalne posljedice za situaciju crkve u Češkoj, gdje je na neki način došlo do velike pobune, opisane kao velika češka reformacija i posljedice spaljivanja Husa bile su sveopća češka pobuna koja je dovela do rata križarskog pohoda dakle, protiv Čeha. Međutim, očito je činjenica da su još stoljeće kasnije, valjda devet desetina, dakle Čeha se smatrali nasljednicima Husita, što je otvorilo vrata ne samo za reformaciju, nego je i vjerojatno jedan od prvih dubokih uzroka današnje situacije, dakle visokog broja dakle, ateista i na neki način odpadanja Čeha od, od katoličanstva. Ukupno sve u svemu možemo reći da ishodi doživlja i doživljaj, dakle ove schizme su nastavili sudjelovati, odnosno pojavljivati se u polojmikama 15. stoljeća i ovoga otvoreno pitanje valjanosti određene papinske loze ostalo je živo i na kraju je dovelo do dovođenja u pitanje autoritet papa uopće. Dakle, ova će cijela rasprava opet buknuti među protestantima i osim Lutera, dakle niz povisničara poput naše gore lista, Matije Vlačića i Lirika, prikazali su ovo razdoblje kao jedno vrlo mračno, jednu vrlo mračnu epizodu iz crkvene povijesti. Sve u svemu može se reći dakle, da je ova schizma, premda je na neki način završila, za suvremenike bila strašna sablazan. Međutim, njene su neke trajne posljedice ostale i do dana današnjeg opterećuju život zapadnog kršćanstva. Naime, u pozadini tog uvelike političkog sukoba, kao što su sami suvremenici priznavali, iskristalizirali su sva važna teološka pitanja. S jedne strane, dakle, pitanje pozicija koncilijarizma i s druge strane ovo pitanje koje je vodilo prema razvoju ideje papinske nepogrešivosti. Možemo reći da u crkvi ustvari ova papinska pozicija u mnogo čemu prevladala. Vidimo i da su dvije najvažnije osobe, Viklif i Hus, u stvari postali simboli neke vrste nacionalne pobune protiv uh, ovoga papinskoga posezanja i otvorili velike pukotine za uh, ono što će se dogoditi u 16. stoljeću. Također, zanimljivo je možda postaviti pitanje kako to da je zapadni raskol tako lako okončan, a onaj istočni nije nikad zalječen. Prvo treba reći da su ti raskoli dakle vrlo različiti, naime uz specifične teološke razlike ovaj zapadni raskol bio je prvenstveno političke naravi i bez onoga što je na istoku bilo kao naklonost i ambicije dakle bizantskih careva, nesklonost dakle Grka uopće dakle zapadnjacima i latinima i podrške bizanskog svećenstva i naroda, to na zapadu nije bio slučaj. Nije u stvari bilo nikakvog doktrinarnog razloga za raskol i razlozi su stvarno bili neka vrsta političkih ili disciplinskih. Dakle, možemo reći da je zapadni raskol, usprko svoje dramatičnosti, pokazao se u stvari nekakvom privremnim nesporazumom. Ipak treba reći da je raskol nad vladan i rimska crkva pokazala sposobnost temeljito se obnoviti. Ulogu u tom igrali su dakle mnogi pojedinci koji su možda uz manje opipljive mjere razloge, poput razvoja efikasne uprave, svojim na neki način sabiranjem volja doprinjeli nadvladavanju ovoga raskola. Ipak, Možemo reći da do one velike post obnove u 16. stoljeću u crkvi ipak će proći još jedno čitavo stoljeće gdje će crkva i papinstvo doživjeti još dodatni pad ugleda, dakle upravo pod humanističkim papama 15. stoljeća, ne ponajmanje onima iz obitelji Borđa. Do pojave Protestantske reformacije, no to je svakako tema za neku drugu prigodu. Hvala vam lijepa na pažnju.